Una prima intelligentni ljudila, da Židovke ne može tigravati kako on razmišlja, mislim cijeli svijet pun ljudi koji su njegova računala, koje on proizveo sam zato da ih Trump koristi, jer on i Trump su bogovi kompjutera. Toga Židovi su malo čudna bića, oni misle šta god pogledaju na svijetu ste zbunili i njihova tehnologija. Osim toga, Bill Gates zamišlja kako će svaki čovjek na svijetu postati njegovo računalo koje će mu pomagati u poslu. Osim toga, Trump zamišlja kako će imati svijet od 7 milijardi računala u kojem uopće neće biti ljudi, nego samo Bill Gates i to 7 milijardi Bill Gatesa.